sazvala danas sastanak ovdje povodom Stojkovićeva napada u dnevno HR na pripadnike A-satnije koji su sudjelovali u prvoj njenoj akciji u Kusanjima gdje je poginulo 18 njenih pripadnika plus 2 policajca. Pošto članak dnevno HR koji je objavio sa Stojkovićem vrvi glupostima i neistinama, a ujedno se i u gradu počelo pitati zašto pojedini pripadnici A-satnije se pojavljuju na određenim mjestima, drže govore ili daju izjave, odlučili smo ona prva ekipa A-satnije koja je bila u Kusanjama ekskluzivno za magazin koji će izići 24. ovog mjeseca, dva dana prije prikazivanja filma broj 55, da Čedo Rosić će dobiti autentično svjedočenje ljudi koji su ranjeni u toj akciji izvlačenja četvorice i ostalih pripadnika koji su sudjelovali u akciji izvlačenja i bili najbliže njima da im pomogu. Međutim, četnički, nažalost, obruč je bio takav da ga nismo mogli probiti i unatoč brzom dolasku specijalne policije iz Bjelovara koja nam je pružila svesrpnu pomoć, jer da nije njih bilo, vjerojatno bi i grad Pakrac taj dan pao i cijela obrana bi se obrušila. Jer kako znate, u to vrijeme u Pakracu već početkom 9. mjeseca se vode velike borbe i snage policije koje su do tada branile grad Pakrac više nisu bile u mogućnosti samostalno da brane ga i prvi put se Hrvatska vojska, odnosno Zbor narodne garde, pridružuje snagama Hrvatske policije i počinje obranu grada Pakraca koja traje do konačno njenog oslobođenja zapadne Slavonije. Moramo shvatiti da Pakrac nikad nije pao.